Od ove godine Osijek Open sadrži i ženski turnir. Iako je današnji meč na terenima u Osječkom pervoju kralja Tomislava izgubila u dva seta, za Donu Vekić tek slijede pravi izazovi. Ovo je za nju uh, jedan u nizu uh, turnira gdje će ona krenuti prema svjetskom vrhu. U potpunosti smo uvjereni, znači mi ovdje u klubu, ali i, i svi mi osjećani da imamo stvarno jednu vrhunsku tenisačicu i koja će sigurno obilježiti svjetski tenis u idućim godinama. Ovdje se skupljaju prvi bodovi kako bi najuspješniji igrači mogli se udjelovati na natjecanjima višega ranga. Nagradni fond u svakoj posebnoj kategoriji je 10.000 dolara. U Osijeku je dvjestotinjak tenisačica i tenisača iz cijeloga svijeta. Neki od njih sutra možda postanu velike sportske zvijezde. U odnosu na prošlu godinu mogu biti ponosan. Ove godine imamo i igrače iz Čilea, Maroka, Španjolske, Rusije, Australije. Prošle godine nije bilo tako i ove godine imamo malo jači turnir. Igrat ću vjerojatno sličiti jedan challenger u Rijeci, ovaj naš, pa onda još dva, tri challengera, pa eventualno onda možda neki ATP tam u Aziji krajem devetog ili početkom desetog mjeseca. Futures pripada trećoj kategoriji teniskih turnira nakon ATP-a i Challengera. Organizatori pozivaju sve da posjete Osijek Open i uživaju u mečevima mladih teniskih nada. Osijek Open završava u nedjelju.